Izgradnjom vodocrpilišta i vodovodne mreže na svom zapadnom dijelu opština Odžak je riješila jedan od svojih gorućih problema koji je mučio ovo stanovništvo, naročito u posljednjih godina. Podvučjak je jedino brdovito područje općine Odžak, bogat izvorištima vode. Posljednjih godina zbog vremenskih nepogoda došlo je do poremećaja i u ljetnim mjesecima presušivali su i izvori i bunari, pa su mještani vodu morali kupovati i dovoziti. Onda ljude dovoze sa cisternama i to sve, ali ako ti naspiješ u bunar, to par sati ode. Do sad nismo imali vode, potrošani ušave duge njive, morali smo kupovati. Znači u ljetu kad bude suša, nestane, nema vode. Znači, svaki dan je se cisterne kupovale, sad se nadamo da će biti bolje kad je prošla gradska voda. Građani su svojim sredstvima pomogli vodoopskrbu, ali to nije bilo dovoljno, ani općina nije imala dovoljno sredstava. Ipak, 2017. godine počela je izgradnja crpilišta i vodovodne mreže koja je dovršena u naredne dvije godine. Ukupno je iznos negdje oko 800.000 maraka kojim je pokriveno preko 13 km vodovodne mreže. U financiranju, znači, ovoga projekta sudjelovala je sama općina kroz svoja proračunska sredstva, vlada Županije Posavske, Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Izgradnjom vodovodne mreže izvršena je i rekonstrukcija odvodnih kanala, tako da je umanjena i opasnost od poplava.